Dobar dan i dobrodošli na još jedan video Hardvera. Danas ću vam pokazati kako možete napraviti vaš Google Chrome da izgleda ovako nekako. Znači, da zamijenite ovaj speed dial, možete ih prebacivati kuda god hoćete. Ja sad koristim samo YouTube, Outlook i više manje eBay, Facebook. Još malo će Hardveri doći na Facebook. Molim vas, prestanite više s tim porukama da kačete na Facebook, napravit ćemo fan page Hajvaneri na Facebooku, tako da svi možete biti obavješteni i na Facebooku kad se uploada novi video. Ok, znači da pređemo na ovaj video. Ovo je kao add-on, zove se Fox Tab, link će biti dole u descriptionu. Ja ću prvo ići, znači, izbrisati ovo što imam instalirano, tako da možemo ići skupa instalirati. Radi se o extensions, znači evo ga ovdje, Fox Tab, znači ću izbrisati skroz, remove. Ok, sad kliknu ovaj tab, imam tab kao što imate svi vi, znači neki standard tab. Ok, znači sad ću ići, znači link imate dole u descriptionu. Ja ću čisto na taj link. Sad čekat ćemo 5 sekundi da prođe. Hi guys. Now. Reklama od AdFlya, znači skip ad. I doći ćete na ovu stranicu. I znači ovdje, znači ovo morate otvoriti sa Google Chrome, znači logično. I kliknu samo ovdje na free. I add. I to će se skinut. I instalirati u vaš Google Chrome. Sam pravim da je novu. I kao što vidite, ovako nešto će izgledat. Ovako bi u stvari, baš ovako bi trebalo izgledat kad tek skinete. Sad možete sve namještati, znači stavljati gdje šta hoćete. Aplikacije su vam ovdje. Znači te aplikacije, favorites. Tu su, znači, sve Google aplikacije i tu će biti najvratnije one igre i ono sve što skida se za Chrome ako želite igrat u Chrome igre. Opcije, znači prvo idemo sa temom. Možemo zamijeniti, znači, boju koju god želite možete staviti. Imaju nekoliko opcija, znači možete staviti neki background koji oni imaju ili neki svjetli koji je pod C. Ili možete kliknuti na ovu ovdje spajalicu, custom background, i odete u folder gdje se vam nalaze vaši wallpaper i slike i ubacite wallpaper koji god želite. Da vidimo šta ćemo ubaciti ovdje. Možemo ubaciti... Možemo ubaciti nešto što nije slika baš u sredini, jer će ove slikičice prekrit. Znači, recimo Windows 7 tema mi ne bila dobra. Nešto što recimo stavit ću ovaj tu. Warframe. Više manje izgleda ok. To je to što se tiče znači, pozadine i to. Onda kliknite na ovu opciju što je layout. Ovako 3D. Kao što vidite, promijeni kako stoje sve ove sličice. Titles, znači ovdje ispod, da opiše o kojoj stranici radi. To ja ne koristim, zato što sama slika govori. Ovo je koliko ćete imati sličica u redu, znači 4, 5, znači uzdužnom redu. A ovi redovi ovdje dole se određuju s time koliko aplikacija imate ovdje ubačenih, u stvari prečica. Flatbox, to je u stvari da razvučete, bude kao flat screen, u stvari bude razvučeno, razvuče ove sličice, ja inače uvijek tako koristim. Veličina, ja stavim uvijek najveće. I šta bi ovo bilo, koji će razmak biti ovdje između ovih sličica, znači ako stavite none, neće biti niti jedan. Ali dobit ćete ovaj kao mali efekt, vidit će se malo bolje na koju stavljate miša. Ako stavite small, bit će mali, isto medium. Kao što vidite, već se prestaje vidjeti ona kao sjena ispod, zato što su malo više raširene. Uglavnom, ja idem uvijek na big, ja imam ovako, rašireno skroz.
To je to. Search, jer jednostavno search, znači pretraživač od Google-a. I ovdje imate namještanje, znači ako želite jednu od ovih ili izbrisati, znači samo stisnite X, ili dodat nešto u vezi nje, znači zamijeniti sliku, zamijeniti ime, zamijeniti stranicu, znači što god želite možete zamijeniti. I kad ste završili, samo kliknite na save. Napravit ćemo jedan custom link da vam pokažem kako se to radi i onda imamo ovdje jedan klik. Znači, obavezno, ako želite jednu izbrisati, morate prvo novu olovčicu ići i onda X. Ok, i imamo na ovdje jedan plus i tu možete ubaciti puno već napravljenih linkova, znači i prečaca. Naprimjer, jedna SN je skroz bez veze. Možete sebi ubaciti što ovo želite. Šta god vama paše, ima ih puno koji su napravljeni unapred. Ja ću recimo ubaciti wiki i samo vidite ovdje se stvori wiki i kliknem add. I ovdje dole imam wiki za izbrisat, idem ovdje i x. Ok, ako želite dodat, ok, ovo ćemo, idete na add. E, sljedeći put vidite, odmah će biti ovako malo drugčije, znači te gallery, da bi se vratili na ove ovdje sličice. Ako želite neku koja nije ovdje, znači ne postoji, idete na URL i upišete otprilike kako se zove ta stranica. Ja ću prijeti na Turnday stranicu. Kliknem na go. Odmah ću vam pokazati da odaberete jednu sliku, znači ako nema ovdje nijedne slike koja vam paše, možete ostaviti bilo gdje, znači samo recimo staviti na oko, ima continue, meni se ta slika ne sviđa, kliknut ću na ovo ovdje, možete ići screenshot, možete ići potražiti sliku koja vam paše, ja sam na desktopu već skinuo, treba bi, evo ga, ja želim koristiti ovu sliku. I ovo je, znači ovo je adresa. I ovo je ime. Ovo tu mi ne treba, to ću izbrisat. Znači samo da piše torrent day i kliknem na add i kao što vidite ovdje dole i mogu i prebaciti točno gdje meni paše i čim kliknem na to iću odmah na torrent day. Kad budem logiran, odmah će mi otvoriti automatski stranicu. Koje su još opcije? To bi bilo to. Ako želite znači nekad izbrisat ovo, samo idete ovdje na opcije i idemo na settings i kao što sam ja na početku bio, samo potražite tu ekstenciju koju imate, klik na kanticu i izbrišite i to je to. Hvala na gledanju, lajkanju naših videa, subscribe-anju i doviđenja do sljedećeg puta. Blow it out your ass.